Bilo mi je veliko zadovoljstvo i čast biti ovdje u Bugojnu, naći se sa gospodinom načelnikom i drugim vodećim ljudima Bugojna. Ovdje su bili predstavnici javnog i vjerskog života. Razgovarali smo o suradnji ovoga kraja s Republikom Hrvatskom, razgovarali smo o onome što povezuje ljude, o međunacionalnom razumijevanju, toleranciji, jednakosti, ljudskim pravima i prije svega o budućnosti. Hrvatska je sada članica Europske unije, Bosna i Hercegovina će to sasvim sigurno prije ili kasnije biti, ali u ovom prelaznom periodu Hrvatska jest i spremna i hoće pomoći projektima, savjetima, prijateljstvom da naš susjed, ja to volim reći najvažniji, sa 1001 kilometrom zajedničke granice, što prije ispuni one uvjete koje su potrebni da bi se bilo član Europske unije. Razgovarali smo o mogućoj suradnji gospodarstava. Gospodarska kriza je i ovdje i u Hrvatskoj, ali upravo ona mora biti motivator na zajedničke projekte. Ima puno ljudi koji su spremni ući u posao, ali naravno moraju imati svoj interes, a dvije države, pa i lokalna zajednica, trebaju zato stvoriti odgovarajuće uvjete. Postoji neki planovi, da tako kažem, pobratimstva Bugojna sa nekim krajevima u Hrvatskoj. Interesantna je suradnja Bugojna i Makarske, Bugojna i Karlovca. Evo i poradit će se na tome da se ti krajevi, ti gradovi povežu i da pokušaju i zajedničkim projektima ostvariti dobrobit s jedne i s druge strane granice. Zahvalan sam domaćinima, zaista su sjajni domaćini, imali smo iznimno korisne i dobre razgovore i nadam se da će tih razgovora biti pozitivnih rezultata. Bugojna je danas grad u kojem je predsjednik Republike Hrvatske bio naš gost. Drago nam je da mnoga pitanja smo otvorili i vjerujem ako Bog da, da ćemo dobiti potporu i u Republici Hrvatskoj i u gradovima Republike Hrvatske. I želja nam je da na tragu razgovora koji smo započeli sa premijerom Milanovićem, a danas posebno sa predsjednikom Josipovićem, da Bugojno bude pilot grad Bosne i Hercegovine u realizaciji projekata Bosna i Hercegovina, Republika Hrvatska. Vjerujem u to i mislim na tragu toga da ćemo pokrenuti jedan sastanak naših političara Bosne i Hercegovine, političara Srbije i političare Hrvatske, da Bugojno bude sjedište tog sastanka kako bi mogli riješiti pitanje i lokalne zajednice i regije i ovaj sastanak koji je danas ovdje bio. Mi smo možda još voljeli da naš predsjednik bude u Bugojnu više, ali zato ima za obavezu ako Bog da, da dođe drugi put. S obzirom da ovdje još se traga za 19 nestalih Hrvata, zanima me na tragu toga kako ide uspostava povjerenja, evo da možda kažete vi i gospodin Načelnik opće. To je bila jedna važna tema, naime znamo da je rat ostavio duboke tragove u Bosni i Hercegovini, ali i u regiji, u Hrvatskoj, to i sami znamo. I uspostava povjerenja je jedini način prosperiteta svakog društva. Na tom planu, dakle u traženju međusobnog povjerenja, postoje različiti problemi, je li? Ponajprije je to pitanje, opće pitanje jednakopravnosti kojima se ovdje u Bosni i Hercegovini intenzivno bave. To je pitanje kulturnog i nacionalnog identiteta, međusobnog razumijevanja, a naravno postoje i događaji iz rata koje je potrebno razriješiti upravo da bi postojalo međusobno povjerenje. U Bosni i Hercegovini najbolje znaju i znaju da je bilo strašnih događaja. Jedan je i taj koji spominjete, bilo je i onih događaja koji Bošnjaci traže obrazloženje i Srbi. I mislim da je opća zadaća zajednička svih da se svi zločini koji su bili za vrijeme rata rasvijetle, da se žrtvama oda počast, a da se počinitelji zločina kazne. To je načelo koje smo svi prihvatili i svi na njemu trebamo raditi. Svakako kratko, znači pitanje 92. 95. je veliko opterećenje ne samo Bugojnu, već čitave države Bosne i Hercegovine. Nama je stalo, pogotovo lokalnoj zajednici, da se sve pitanja iz tog perioda riješi, jer to je jedno veliko opterećenje ne samo običnog građana, svih institucija i vjerujemo institucije da će to riješiti. Znači, na tom tragu jedno od pitanja danas na radnom sastanku je bilo, želja nam je da se to što prije riješi na sve tri strane. Znači, to se tiče i Bošnjaka, i Hrvata, i Srba.